cijene nekretnina u Hrvatskoj posljednjih su godina toliko narasle da je kupnja vlastitih kvadrata prosječno obitelji bila gotovo nedostižna. U Zagreb najveće cijene bile su na obali. U posljednjih godinu dvije cijene su rasle i za više od 30%. No čini se da se neki trendovi ipak mijenjaju, ne svugdje isto i ne istom dinamikom, pa ćemo u nastavku emisije otvoriti upravo to pitanje što možemo očekivati na tržištu i o tome razgovaramo s predsjednikom Udruženja poslovanja nekretninama HGK, Dubrovkom Ranilovićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me zvali. Mi smo već toliko svi, kako bih rekla, zapljusnuti negativnim konotacijama kada su u pitanju cijena nekretnina, da bilo kakvo smanjivanje, pad izaziva pažnju. Vi ste zapravo iznijeli prvi ovaj taj podatak da je došlo do pada prodaje. Točno, došlo do pada broja ukupnih transakcija. Ako uspoređujemo prvih šest mjeseci ove godine sa prvih šest mjeseci lani, i znači taj nekakav pad prometa je negdje oko 9% za stambene nekretnine. Ono što je još interesantnije je to da je recimo pad stjecanja stranaca, znači stranci su kupovali za isto razdoblje, ako uspoređujemo, čak 13%. Recimo primjerice Austrijanci čak 29% manje, Njemci 25% manje. Ali što je uzrok to opet? Zbog čega te pad? Znamo da je bio da je veliki interes. Mislim, mi smo koji smo duže na tom tržištu, onda smo prošli te rastove, te promjene trendova i sjećamo se 2008. Sjećamo se iste atmosfere 2007. i 2008. godine prije nego što je kakva je bila sa tim cijenama nekretnina. Sve se prodavalo, cijene su rasle. Pogotovo cijene ne rastu prvi godin nakon promjene trenda kada recimo bude kriza. Mi smo imali 2015. pad cijena, onda cijene u početku rastu svake godine kad se oporavlja tržište 1-2% godišnje. No, međutim, to točno primijetimo zadnjih godina prije nego što se trend promijeni, to onda rastu dvoznamenkasti, kao što ste vi rekli, negdje čak 20-30%. S time da treba uvijek treba gledati razliku, činiti razliku među tražene realizirane cijene, da su tu brojke malo umjerenije. Do ovog pada je došlo, to ste me pitali, prije svega jer smo mi isto kao 2008. vrlo povezana tržišta i sve što se dešava globalno pređe se na Hrvatsku prije ili kasnije. I to je tako, to je uvijek bilo i tako će biti. Najveća korelacija je sa rastom kamatnih stopa. Mm-hmm. I uvijek kad pogledate potražnja, znači rast kamatnih stopa, potražnja pada i to je tako je bilo 2008. tako je bilo 2015. u obrnutom smjeru i ono što je sad eurozonu učinilo karakteristično da je došlo do pada, do rasta kamatnih stopa što je sporilo potražnju. Što je to primjerice... kada govorimo o strancima, ali kad spominjete zapravo taj jedan instrument koji je Europska središnja banka poduzela kako bi upravo obuzdala inflaciju, kod nas to nije baš slučaj. Dakle, kod nas su te kamate i dalje niske, što mislim niske, povoljne su u odnosu na neke europske zemlje, što naravno onda ljudima omogućava da se možda lakše zadužuju, uzimaju te stambene kredite. Mislio sam reći, ali su to uvijek povezano. Zato vam kažem, vrlo je bitno da gledamo ono što se dešava u Europi, uvijek se preslika na nas. Znači, ako te kamate nisu sada tolike, onda će one doći na neku razinu. Čini se da mi nešto bolje stojimo sa kamatama, no međutim, to dolazi do korekcije. Ali isto je to bitno iz razloga što nama trećina kupaca ukupnih stjecanja su stranci. Znači, zato je to bitno, zato što ako se uspori promet, onda šta sad ako se uspori promet stjecanja stranaca, pa se onda uspori nekakav broj, ne da Bože, turističkih stjecanja, onda automatski psihologija takva prevladava i onda znači da se jednostavno preslikava na cijelu državu. No, međutim, uvijek se preslika. Nije se desilo ni jednom da se situacija u Europi ne preslika na Hrvatsku. Tako da je taj pad je prije svega upozoravajući, on bi trebao, on znači ne znači automatski da su i cijene pale, mi vidimo da, i pratimo. To je nekako prva pomisla je bila manje potražnja. Točno, da. Naravno da bi se moglo dogoditi da će cijene, sigurno će se cijene korigirati, posebno nekih rabljenih nekretnina, jer su tražene cijene doista pretjerane, mi vidimo usporavanje tržišta. Znači jedan drugi razlog, zapravo prvi razlog su to je rast kamatnih stopa eurozoni, a drugi razlog je to što su cijene ipak previsoke. I mi vidimo da je ta razlika između tražene realizirane cijene sve veća, što znači da dosta je tu nerealno
realnih zahtjeva. Naravno, nije svugdje isto, u svakoj regiji isto, za svaku nekretninu isto, ali vidi se da su mnoge nekretnine pretjerano narasla cijena. Gdje, mislim, kad kažete da je baš pretjerano, koja vrsta nekretnine gdje? Mislim, znamo da je Zagreb se nekako može mjeriti sa ovim gradovima na obali, Dubrovnik, Split, to su možda čak negdje kvadrati skuplje nego u Zagrebu, a ovaj kontinentalni dio Hrvatske... Mi gledamo nešto uprosječeno, tako da postoje neke iznimke. Nažalost, u medijima sve barata iznimkama. Znate, vi kad govorite o nekim najvišim postignutim cijenama, zapravo činite štetu tržištu, jer to su zaista iznimke koje potvrđuju pravilo. Na kraju krajeva, te medijalne cijene su sve ispod 3000, negdje kreću oko 2500. Čak je medijalna cijena za realizirani metar kvadratni stan u Zagrebu čak ispod 2000. Znači, da naravno da će prije svega to rabljene nekretnine, one nekretnine koje nisu u stanju da mogu održati to cijenu. Novogradnja se dobro drži, posebno u gradu Zagrebu iz razloga što je tu i taj sigurnosni aspekt bitan nakon potresa. Tako da nekima će nekretninama sigurno padati cijena, nekima više, nekima manje, neke će možda ostati na razini, ali vidimo čak i neke nerealne zahtjeve u sustavu novogradnje, nisu više troškovi takvi kao što su bili, na što se žali, tako da ispred nas sigurno će doći do nekakvog, trend će se definitivno promijeniti, a mi očekujemo da će, nadamo se da će doći do nekih, ajmo reći, korekcija cijena. Mi ne očekujemo nekakvu krizu kao što je bila 2008. ili su uzroci drugi, ali neku promjenu trenda svakako očekujemo, jer je vrlo logično nakon 7-8 godina, znači od 2015. tržište raste i u prometu nekretnina i u cijenama, znači nemoguće, ne postoji ta situacija da će nešto rasti vječno. Ne? Tako da smo sigurni da će doći do nekih promjena. E sad, zanimljivo je tu naravno uvijek ono što se nudi i što se kupuje. Naišla sam i na ovaj podatak, 10 i 15% je praznih nekretnina, što onda uvijek zapravo postavlja pitanje je li i to jedan od uzroka zbog toga što je ta ponuda i dalje očito preskromna u odnosu na potražnju. Druga stvar, gomilanje tih nekretnina, jer ovakva navala na stanove, kao što mi mediji tako to iščitavamo, ode dom da su Hrvati doista ludi za nekretninama, ali ipak čini mi se da je to neki manji broj ljudi koji si mogu to priuštiti pa kupuju ili ulažu kad god je neka kriza, ne znam, nekako je najsigurnije ono kupiti neki stan pa poslije onda uvijek imate nešto, uvijek stan možete prodati ako imate viška. Slažem se, ali mislim nije to malo me, možda me čak i smeta to što se uvijek govori do Hrvati, to nekakva, znači mi jesmo imali neku specifičnu situaciju. Dobro, mi jesmo doista država koja ima, mislim to u osnovu pokazuje popis stanovništva, dakle kod nas je rastao broj nekretnina i vlasnika na nekretninama, imate manje broj stanovnika. Druga stvar, nama se i stranci znaju čuditi da je toliki visoki postotak ljudi koji imaju neku svoju vlastitu nekretninu. Da, nisam završio, htio sam vam zapravo... Trčite pred ruda, da. Znači, mi smo imali specifičnu situaciju upravo sa tim otkupom stanova koje postoje stanarsko pravo. Sigurno ne bi bilo toliko vlasnika nekretnina da 91. nije postao otkup stanova gdje su ljudi koji su bili u stanarskim pravima mogli to otkupiti. Ne bi postao takva, ne bi bila takva statistika, tako da se radi o statistikama od preko 90%. Znači, tu su zaista kupili stekli nekretninu oni koji to realno na tržištu ne bi nikad uspjeli i ne bi mogli, jer su to bile, usporedimo, nekakva petina, ne petina, nego je bilo 5% od ukupne vrijednosti nekretnine. Nezamislivo, da. Da, tako da taj postotak veliki vlasništva je između ostalog i zahvaljujući tome. Međutim, trendovi se, mislim, to nije istina da Nijemci ne žele investirati u nekretnine. Kako je došla inflacija, nekretnine su globalno postale interesantne za ulaganje. Nije to sad nešto simptomatično za Hrvate, nego i Nijemci žele ulagati u nekretnine, pogotovo u nekretnine koje mogu dati nekakav povrat. Ali što sam htjela reći, tamo je sigurnost podstanarstva drugačija. Tamo, kod nas je to bilo, mislim, mijenja se to nešto na bolje, ali dalje je to jedno neuredno tržište u kojem vi niste kao one koji iznajmljuje stan sigurni da u tom stanu možete. Tamo ima primjera gdje ljudi žive u stanu koje nije njihovo vlasništvo po 20-30 godina. Da, opet se ne bi složio s vama. Ne biste, dobro, imamo se neke krive podatke. Ne, imate dobre podatke, samo to je, kažem, to zato, mi imamo regulirano tržište najma.
zakonom o najmu stanova. Znači, nije neregulirano. Dosta često ljudi brkaju na druge, na gradske stanove, ono što sad je politika, recimo, grada Zagreba, će sutra možda pokazati politika, ta stambena politika koju mi nismo nikad imali, da će stvoriti stanove koji su za najam. Onda je drugo kad neko ugovara sa državom, jer privatni vlasnik je privatni vlasnik. Vi imate komercijalne uvjete i vi ćete ulaziti. Znači, mi želimo da nisu svi na tržištu, niti najma, niti kupnje. Da jedan dio građana i stanovništva koji se ne može priuštiti ulazi u nekakve druge oblike stanovanja. Znači, ono što je problem na tržištu je između ostalog, što niti najmo, kako je veliki neostatak stanova za najam, onda zapravo ono što rade niti najmodavci, niti najmoprimci ne sklapa uopće ugovor. Naravno, u toj situaciji kad najmoprimac, da onda kad nema ugovor, da onda u nekakvoj obespravljenoj situaciji. Ali mi moramo kod društva tu sazreti. Ne možemo mi stalno kriviti nekog trećeg, četvrtog, a mi sami ne radimo, prvi to ne radimo. Znači, nekakav čovjek koji unajmi stan neće potpisati ugovor o najmu iz razloga strah da ga najmodavac je i obrnuto. Znači, tu treba uvesti kontrolu. Ono što je aspekt dosta problematičan je aspekt porezne politike. Posebno taj što mi smo upozoravali, taj porez na turistički najam koji je nevjerovatno nizak i koji je u nesrazmjeru sa porezom na dugoročni najam. Znači, porez na dugoročni najam je negdje 12-13%, a vi ne možete na paušalne, preko plaćanja paušala godišnjeg, ne možete doći, u najboljoj volji ne možete doći do 0,8%. U prosjeku je to 0,3% od najma. Znači, to je toliko nisko porezivanje da je kompletan najam koji je bio u ponudi, posebno u većim gradovima poput Zagreba i Splita, gurno u turistički najam. I onda mi imamo između ostalog i ovu situaciju koju imamo. Samo u gradu Zagrebu je par tisuća stanova otišlo iz dugoročnog najma, otišlo u taj kratkoročni. Znači, porezna politika je jedan dio koji će, segment koji će biti ukupne stambene politike, gdje ćemo mi onda upravljati tim resursima, kao i te nekretnine koje su prazne, koje se ne koriste, koje ste spomenuli malo prije. Tako da ne bih rekao da mi imamo tu neregulirano. Mislim da prije više da se tu ne poštuje nekakvi zakoni, ali fali nam ta stambena politika koja bi stvorila stanove za najam, prije svega lokalna uprava koja nastoji onda zadržati te mlade ljude ili one kojima to potrebito ili samce i stare ljude. Mi zapravo tu uopće se ne brinemo o nikome, da onda kroz taj najam, a onda će to biti taj takozvani, što ga ljudi vole nazvati, regulirani najam. Dobro, s druge strane, kažete, možemo malo reći da ne postoji nekakva zapravo stambena politika? Pa ne, nije. U Hrvatskoj ne postoji stambena politika, nije nikad donesena stambena politika i sada je u programu vlade i Ministarstvo graditeljstva je nositelj te stambene politike i ona će, nadam se, ugledati svjetlo dana početkom sljedeće godine. Tako da se nadam da će donijeti neke mjere. Stambena politika bi bila, recimo, jedan skup nekih mjera koje bi se onda implementirale nekakve propise, zakone i nekakve postupanja koje bi onda zapravo razgovarali između ostalog o priuštivom stanovanju, nekim drugim oblicima stanovanja, tako da nisu svi zapravo isključivo na tržištu. Jer je nemoguće, stanovanje je osnovna ljudska potreba, a ne mogu se ostvariti na tržištu. Nije zaista logično da dok su ovako cijene visoke, da si ljudi mogu priuštiti stanove u novogradnji koje onda koštaju 400-500 tisuća eura, što je zapravo zaista nemoguće i nepriuštivo. Znači, neki oblici stanovanja, između ostalog, kada će se pojaviti takvi oblici stanovanja, onda će oni biti i filter za ispuhivanje kad će cijene rast, a bit će i filter za ispuhivanje, odnosno bit će isto filter kada će to ići nizbrdo. Znači, uvijek će se održavati aktivni u nekako tržište. Tako da je to nešto što očekujemo da će se dogoditi u narednih godinu, dvije i da ćemo osjetiti posljedice toga. Vratimo se što me na ovaj odnos rabljenih i novog gradnje. Kažete da ipak te napuhane cijene, nerealne cijene rabljenih stanova ipak sada padaju. Na koji način se to regulira? Odnosno, vi sami imate svoju agenciju koja se time bavi. Što ljudi u ovom trenutku traže? Tko su kupci stanova? Kupaca ima dosta. To je svakodnevnica. Mislim, znate, ljudi imaju svoje životne situacije. Neko se ženi, neko se rastaje, formiraju obitelji. Znači, traženi su svi oblici stanova. Činjenica je da nama ponuda slaba i ono što bi još dodao da je ponuda zapravo i tako je da zapravo imamo loš stambeni fond.
poprilično održavan. Prije svega to mislim, to možda i pojedinačno imate neke uređene stanove, ali općenito je naš problem, pogotovo u Dalmaciji, pomisao zajedničkom, pa i u gradu Zagrebu se vidjelo kod potresa, ali to je, zapravo smo tu deficitarni. Stalno zapravo gledamo nešto drugo da neko regulira, sami smo tu vrlo loši. Naš stambeni fond je zapravo loš. Zgrade su neodržavane. Ako je neko uredi pojedinačno stan, cijela zgrada je loša. Zgrade su sa visoke katnice, 3-4 kata bez lifta. Infrastruktura, okoliš, sve to utječe zapravo. Naša ponuda je slaba. Vrlo često ljudi koji kupuju stanove ne mogu naći adekvatni stan, koliko god to zvučalo bedasto, ali zaista ne mogu naći adekvatni stan, nekakav, i kad onda imate neki četverosobni pristojan stan na nekoj pristojnoj etaži u nekakvom boljem stanju, koje je nekakvom organiziranom naselju, onda to zapravo vrlo brzo ode. A ovi stanovi koji nemaju te karakteristike, oni idu teže. Bar će se u nekim situacijama kad nije pritisak na sve, njima će sad biti puno teže se prodati nego što je to bilo inače. I to što ste spomenuli, to vidimo baš da ta razlika među tražnje realizirane cijene sada je počela rasti, drastično raste. Znači da su zahtjevi ipak mnogim nekretninama nerealni. S druge strane, da malo možda utješimo sve koji namjeravaju ili planiraju kupiti u nekoj doglednoj budućnosti stan, kažete ovaj pad prodaje još naravno ne utječe na cijene, ali kad mi tu jako često upotrebljamo taj izraz nekretninski bum, pa kad će se te nekretninski balon ispuhati. Vi ste sad spomenuli neke razloge, odnosno razloge što bi sve trebalo poduzeti da bi to došlo neke realnije okvire. Ali kada možemo očekivati da ipak ovako visoke cijene stanova malo se ipak počne ispuštati? Pa ja ne volim, ja zaista mi je teško, teško mi je ta predviđanja. Inače, mediji su to kreirali, te raste u nebo. Nisam rekao da ste krivi, vi koristite na kraju krajeva da bi ja gostovao i da bi rekao. Ali zaista to nekretninski bum, sve tra, sve mora biti. Vidjet ćete kad će krenut dole, isto će biti bum. Uvijek će to biti drastično i onda će se to ići uvijek u neku krajnost. Gledajte, teško mi je reći, evo recimo u Njemačkoj koja je pala u prometu, poprilično su pale već cijene. I pale su cijene, se korigirale za 5-8%. Znači, mi očekujemo da bi moglo ove godine, jer naravno visi od tisuće razloga, vidite kako je svijet dinamičan i nemiran i puno tu postoje nekakvih stvari koje će mogu utjecati na tržište općenito, a tržište nekretnina je zapravo samo metafora gospodarskih zbivanja, ništa drugo. Tako da mi očekujemo da će doći do nekakvih korekcija cijena tijekom ove godine. Jel sad teško mi je reći, ne volim takav biti prognozer, to svi pitaju, ali očekujem ipak neku korekciju cijena tijekom ove godine. Samo još uloga države, jeste li vi za to da se... Mi smo imali različite ove modele povoljnih stanova, POS-ovi, krediti, pa je bilo cijelo vrijeme analiza oko toga da li ove APN-ovi krediti su zapravo dodatno podizali te cijene. Koji je vaš stav? Pa mi smo od prvog dana rekli da je subvencije. Pa ne može biti, prvo se subvencionira kredit. Znači, to je nepravedno sa pozicije da subvencionirate samo one koji su kreditno sposobni. Znači, mi ovaj cijeli segment mladih ljudi koji tek počinju život nisu kreditno sposobni. Znači, tu smo napravili diskvalifikaciju baš onih kojima je potrebno. Kad se već i to dešava, onda je ta ročnost bila problema kod subvencije. Zato što dođu subvencije, vi imate neki rok u kojem trebate predati zahtjev. U tom roku smo, cijena raste u nebo. Zato što vrlo jasno, ako u jednom kratkom roku poveća se potražnja, naravno da će cijene rasti. To je vrlo, to ne morate biti nešto previše naučeni da bi to shvatili. I zato smo bili uvijek protiv subvencije. Mi smo bili uvijek protiv nečega što direktno ulazi na tržište nekretnina. Jel onda samo još utječe. I onda je naravno, ne mogu reći da je subvencije bile jedini uzrok. Dapače, nisu bile subvencije jedini razlog, ali jedan od motora rasta cijena su svakako bile subvencije. POS mi je bio puno draži, ali recimo POS je bio jedan program koji se meni čini ok, ali kažem sad kako su sve te cijene, od pitanje s kojom cijenom se izlaznom može izaći. Mislim, i poslije donekle nešto se formira ipak prema tržištu. Znači, onaj ko nema, zaista nema i neće kupiti stan za 100, ni za 200, ni za 500 tisuća eura, nego će moramo mu omogućiti neko pristojno stanovanje kroz neki drugi oblik koji ćemo vidjeti da li će to biti nam ili će biti nekakvo udruživanje zadrugarstva. Ima tih modela. Vidim da su se
da su se naši ljudi neki rastrčali po gradovima, po Beču, po Amsterdamu, gdje je to, gdje je takozvan oblik socijalno, nije socijalno stanovanje, priuštog stanovanja poprilično razvijen, pa se nadam da ćemo mi uskoro iznjedriti. Da primjenimo neke dobre modele. Da. Hvala vam puno na vašem gostovanju i analizi. Hvala što ste me zvali, hvala.